Hrvati i Hrvatice u zarobljenoj domovini i širom svijeta. Veliki hrvatski narodni blagdan 10. travnja ostati će zauvijek u povijesti hrvatskoga naroda i u srcima svih hrvatskih pokoljenja, jer je on svjedočanstvo hrvatske narodne i državotvorne svijesti, te dokaz da se hrvatski narod nije nikada odrekao svoje narodne slobode i državne nezavisnosti i da je uvijek spreman boriti se za ta dva velika dobra koja takovim svaki svjesni narod smatra. Toga dana godine 1941. hrvatski je narod još jednom dokazao da je i sposoban izvojštiti izgubljenu slobodu, a koju mu je godine 1918. bilo oduzelo megalomansko velikosrpstvo, domogavši se pomoću izdaje i pogreškom neupućenih naše domovine i uključivši je u jednu umjetnu državnu tvorevinu pod tiraniju svoju i jedne dinastije sramotne prošlosti. Neprijateljska je nakana bila hrvatski narod zauvijek lišiti slobode i državne nezavisnosti i posve ga uništiti. U tu je svrhu kralj Aleksandar svojim dekretom i diktaturu bio uveo, te pod prijetnjom smrtne kazni svaku političku djelatnost zabranio, pa i samo spominjanje hrvatskoga imena. No hrvatski narodni duh i njegova državotvorna svijest dali su na to pravi odgovor, a taj je bio osnutak hrvatskog oslobodilačkog pokreta, koji je pokret protiv tuđinskom nasilju poveo borbu odgovarajućim sredstvima, a koja je borba dovela do 10. travnja, kada je cijeli hrvatski narod listom ustao i na čelu sa borcima toga pokreta tuđinsku tiraniju iz svoje domovine odstranio, te uspostavio svoju nezavisnu državu Hrvatsku, koja ima više nego 1000-godišnju prošlost. Godine 1945. hrvatski je narod, ne njegovom krivnjom, opet slobode i nezavisnosti lišen, te se nalazi sada pod tuđinskom i komunističkom tiranijom, koja na isti način i opet iz Beograda sve poduzima kako bi hrvatski narod posve istrijebila, pa i sam narodni osjećaj iz njegove svijesti iskorijenila. Da bi tu svoju nakanu doista i postigla, beogradska je komunistička vladavina bila zaigrala igru tobožnjega otpada od sovjetske Rusije i međunarodnog komunizma, kako bi slobodne narode zavarala i pomoć dobivala da se održi na vlasti i uništi hrvatski narod, koji nije samo borac za svoju slobodu, nego je ujedno najveći i neopozivi neprijatelj komunizma kao takovoga. No, ni na taj način ne može beogradska komunistička nakana uspjeti, jer je hrvatski narod neslomiv i jer još živi hrvatski oslobodilački pokret, čiji rodoljubi i borci opet na oslobođenju rade, te se spremaju za konačnu odlučnu akciju da tuđinsko komunističko nasilje iz domovine odstrane i nezavisnu državu Hrvatsku opet uspostave. U tom radu i borbi hrvatski borci nisu i neće biti sami. Bezbožni i zločinački komunizam nametnuo je svoju tiraniju i svim ostalim narodima u istočnoj i jugoistočnoj Europi, da se i svi oni za borbu spremaju, a hrvatski oslobodilački pokret je u slogi i suradnji sa njihovim rodoljubima i borcima. Braćo i sestre, zločinačka, tuđinska i komunistička ruka hara po našoj zarobljenoj domovini, puni tamnice i sije smrt. Suze ucviljenih majka i nevine dječice rose poharanu hrvatsku zemlju, a njihovi vapaji i boli odjekuju cijelom domovinom, te dopiru i do naših srdaca i zovu nas da se čim bolje i čim pospješnije spremimo za konačnu borbu, koja
će te suze otrti i tiraniju iz domovine odstraniti, te kao i godine 1941. nezavisnu državu Hrvatsku uspostaviti. Božjom pomoći taj će dan sigurno doći. Neka živi hrvatski narod, živila nezavisna država Hrvatska, slava borcima koji su za nju svoje živote dali. Za dom spremni.